U Mostaru je održan sedmi po redu sajam braniteljskog boračkog poduzetništva koji se već tradicionalno održava od 2018. godine. Moto ovogodišnjeg sajma bio je Sjeti se hrabrosti, svjedoči vrijednosti, kupuj braniteljsko. Na samom početku prigodnim su riječima nazočne pozdravili ministri branitelja sa županijske i federalne razine Đuro Prkačin i Nedžad Lokmić. Pa evo, sajam je zasigurno važan. Mi već sedmu godinu za redom organiziramo sajam braniteljskog poduzetništva ovdje u Mostaru u suradnji sa referalnim centrom za drugare. Kroz program naš u Ministarstvu branitelja, program upošljavanja, samopošljavanja branitelja, mi već dugi niz godina pružamo potporu i podršku osnivanju, radu i razvoju braniteljskih zadruga. Ali ne samo braniteljskih zadruga, već samopošljavanju branitelja kroz osnivanje obrta, kroz osnivanje obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i naravno braniteljima poljoprivrednicima. Ovo je vid jedan potpore tim braniteljima i organiziranje sajma. Nije samo to novčana podrška, nego mi ovo radimo kako bi se oni na jedan način integrirali u opće, u društvenu zajednicu i kako bi njihovi proizvodi bili konkurentniji na tržištu. To sve činimo kako bi naši branitelji, evo i nakon 30 godina, bili prepoznati u društvu, kako bi njihovi proizvodi bili prepoznati i naravno to radimo radi promocije braniteljskih proizvoda. A evo, ja moram iskazati da ovdje imamo danas preko 60 izlagača branitelja ili djece branitelja. Nažalost, ono što se događalo 90. godina prošloga stoljeća promijenilo je svakodnevnicu naših branitelja. Tako da ja zasigurno mogu reći da većina ovih danas ovdje ljudi najratnije ne bi se ni bavili poljoprivredom da nije bilo toga rata. Oni bi najratnije bili, kao što sam malo prije iskazao, bili možda novinari, bili bi sportaši ili uspješni poduzetnici, ali evo, bilo je to što se dogodilo, tako da mi i danas moramo na ovaj način poticati naše branitelje i jednim dijelom se zahvaliti za ono što su činili za nas, za našu slobodu. Tako i ovaj sajam vid te promocije i toga integriranja i uključivanja njih u društvenu zajednicu. Dakle, ovakav sajam je izuzetno važan za našu državu, a pogotovo za naše županije, odnosno kantone, gdje vidimo da ste vi očiti lijep primjer kako se vodi briga i skrbi o braniteljima. Kud ne možemo zamisliti ljepšu poruku nego ovu koja je postala moto ovog sajma, kupujemo domaće, odnosno kupujemo braniteljsko. Lijep primjer kako se jednom invalidu omogućava da ono što proizvede i proda, odnosno plasira na tržište, nadam se ne samo ovog kantona, ove županije, nego širom cijele države, a zašto da ne i sutra u inozemstvu. Naša susjedna Hrvatska je blizu i ostale zemlje, dakle zašto ne bismo sutra omogućili takvim kvalitetnim proizvođačima da te proizvode i plasiraju na ino tržište. Ja sam ponosan da sam evo po drugi puta u Mostaru na ovom sajmu. Bio sam i prošle godine, oduševio se organizacijom, onim što sam vidio, a evo brzo ću imati priliku da i ovaj drugi put vidim ono što izlagači da imaju da izlože. Ubijeđen sam da će to biti i ljepše i kvalitetnije nego i prošle, nego što je bilo prošle godine. Koristim se prilikom da organizatorima, dakle Županijskom ministarstvu za pitanje branitelja, referalnom centru branitelj, borac, zadruga, čestitam i komplementiram zaista na kvalitetnoj, uspješnoj, zahtjevnoj organizaciji jednog ovakvog sajma. Sajam braniteljskih zadruga svečano je otvorila Marija Buhač, predsjednica vlade HNŽ-a. Ono što želim reći kao predsjednica vlade, da smo mi još u svojim programskim smjernicama kao od jedno od ključnih odrednica definirali trajnu skrb o svim sudionicima domovinskog rata. U tom kontekstu ja sam zadovoljna načinom na koji Ministarstvo branitelja provodi sve ove programe u smislu zdravstvene skrbi, socijalne zaštite, samozapošljavanja i drugih programa, a posebno sam ponosna na činjenicu da smo kao vlada donijeli uredbu kojim smo zapravo oživili zakon o dopunskim pravima branitelja i dali prednost u zapošljavanju svim sudionicima domovinskog rata, a posebice obiteljima poginulih branitelja. Pored trajne skrbi, ja bih rekla da je zadatak na kojem ćemo istrajati održavanje kulture sjećanja na ovaj rat i na svakog sudionika i stradalnika ovoga rata i da je naša posebna zadaća to prenijeti na
sljedeće, odnosno buduće generacije, ali im i zapisati istinu i činjenice o ovom ratu i ostaviti im to u nasljeđe. To će biti naši zadaci u narednom razdoblju. Sad ću se vratiti na ono oko čega smo se ovdje okupili, sajam. Želim svim izlagačima da promoviraju svoje proizvode, da sklope neka nova partnerstva koje će poboljšati njihovo poduzetništvo i da svi zajedno danas ovdje uživamo na ovom događaju. Krešimir Tabak iz Uprave za branitelje Herceg-Bosanske županije kazao nam je kako je ovaj sajam važan iz dva aspekta, ljudskog i poslovnog. A iznimno važan iz dva razloga. Jedan je ljudski, drugi je poslovni. Ljudski iz razloga zato što je ovo način da branitelji budu aktivno uključeni u društvene procese, a kada su društveno uključeni, to je osnovna pretpostavka mentalnog zdravlja, a koje znamo da je važno za svakoga čovjeka, posebno za branitelje koji su prošli kroz ko zna što. Druga je poslovna dimenzija, to je da oni imaju priliku ovdje predstaviti svoje proizvode, na taj način afirmirati sebe i njih, a onda u konačnici nešto i zaraditi. Evo, kao što već rekoh, opet bismo naglasili ovu ljudsku dimenziju, koliko je važna da se druže i da budu društveno uključeni. Tako da je to jedan, kako bi rekao, način koji daje maksimalnu učinkovitost njihovog samostvarenja. Jedan od načina, svaki način uključivanja branitelja u društvene procese je iznimno važan za njih, za njihovo mentalno zdravlje i za njihovo ukupno ljudsko samostvarenje. Tako da mislim da je ovaj sajam jedan pun pogodak upravo ovome svemu što sam rekao. Na sajam se prijavilo 57 izlagača s područja Hercegovačko-neretvanske, Zapadno-hercegovačke, Herceg-bosanske i Srednjo-bosanske županije te izlagači iz Republike Hrvatske. Oni su predstavili ponudu proizvoda braniteljskih zadruga, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, obrta i proizvoda branitelja poljoprivrednika. Ja izlažem sukulentne aranžmane, inače sam veliki ljubitelj cvijeća, imam veliku kolekciju sukulenata. Pa neki svoj višak prodam na nekom sajmu. U biti danas su me pozvali da bude njihov gost. Pa osjećam se počašćenom. Drago mi je ujedno da mogu podržati da se nešto ovako dešava u našem gradu i žao mi je što nije kod nas u Mostaru baš to popraćeno. Slabo je posjećeno od naroda. Ovako, ja sam prvo je krenula od hobi, a onda je, pošto sam diplomirani pravnik, nisam mogla naći posao, onda ljubav prema dekupažu se razvila. Išla sam na razne radionice, eto tako. Uglavnom, sam se javila u udrugu i pošto sam dijete poginulo, radim u Ministarstvu za pitanje boraca branitelja u Mostaru. Onda su mi oni ponudili da izložim predmete na sajmu. Pa evo, ne znam, to su predmeti od drveta, znači razne kutije, tacne, okviri, ogledala, znači rad na staklu. Tako da sve znači na drvetu i restauracija starog namještaja. Pa već sam petu godinu za redom na poziv sam se odazvala. Bavim se biokozmetikom, tako da svak od nas ima svoju priču. Onako iz godine u godinu obim posla se povećava. I to je prilika za jedno druženje, okupljanje sa kolegama i promičbu proizvoda. To je kao jedan vid rehabilitacije ovi radovi naših branitelja. U braniteljsko poduzetništvo na ovome sam, kako sam dobila poziv, a moj otac je među prvima hrvatskim dragovoljcem u županiji bio. I jednostavno ta simbolika u kojoj sam odrasla vukla me da ta jednostavno poziv nisam mogla odbiti koji sam dobila iz poziva za braniteljsko poduzetništvo na suradnju ovome sajmu. Jopi firma se nalazi u zaleđu Neuma, znači točnije mjesto Duži, na samoj granici, graničimo sa Republikom Hrvatskom, gledat ćemo oživiti zaleđe neumskog turizma kroz ove sve proizvode. Što se tiče naših biljaka, većinom se baziramo na naše stare autohtone hrvatske biljke kao što su maslina, smokva, vrijesak, badem. Također imamo
recimo prvi čaj za djecu na tržištu koji potiče iz Hercegovine, prvu kremu za bebe koja je trenutno na dermatološkom testiranju u Poljskoj, sastavio je badem, maslinovo ulje, neven, ulje žutog noćurka. Znači, želimo se posvetiti izrazito našim starim autohtonim biljkama koje su bile pred izumiranjem i pred lošom promocijom. Da jednostavno, ja volim reći, za svaku bolest postoji određena biljka. A mi, naše hercegovačko tržište je toliko neiskorišteno i imamo jako puno aromatičnog i ljekovitog bilja koje možemo uspješno prezentirati kroz neke proizvode koje će pomoći za svaku bolest. Što se turističke ponude regije, moram se pohvaliti, nakon samo godinu postojanja Jopi proizvoda na tržištu, predstavljali smo regiju Hercegovinu u Poljskoj, gdje je zemlja parka bila Hercegovina ispred starih biljaka Hercegovine. Tako što se turističkog dijela tiče, tu zaista imamo dobar integritet. Dosta smo se pojavljivali na svakom sajmu, nedavno smo sudjelovali i na prekograničnom suradnji u Metkoviću. Ja se zovem Anica Jurić, a imamo vodenicu Jurić, to dosta zna se o njoj. Bavim se već preko 45 godina s ovim. Uvijek sam aktivna, sve moj štand uvijek dokaže da sam aktivna i radim, a cijela moja obitelj mi pomaže, mada sad je tek muž došao u mirovinu, a prije sam bila sama, ali nisam sama, uvijek su mi pomagali. Mada su u svijetu i psihički i fizički su mi uvijek pomagali. Pa eto, hvala Bogu, ja s ovim bavim, zadovoljna sam. Malo se nekad naljutim i kažem, toliko sam aktivna i moja cijela obitelja, nikad ništa, neku pomoć da dobiješ. Da ti prizna neko rad, da ti kaže, baš ste uspjeli, pa treba vam pomoć. Već jednostavno tako. Evo, sve smo zagradili, na primjer, i stavili smo ogradu, oko 20 duruma zemlje imamo. Sve smo kupili, nismo ništa naslijedili. I da bi sad dobili samo nešto na to, kaže, di su računi? Pa ja 5 godina direke i ogradu skupljam, jer di je meni novac da je odjedu se kupio. Malo je to čudno, ali eto, imaju djela na vidjelu. Pa, u obitelji sam bila najstarija, kod mame svoje, od nje sam učila. Kad sam se udala, onda su mene 5 sinova, muški su bili, jeli. I uvijek sam bila aktivna, muž je otišao u Austriju da radi, ja sam se borila s djecom, djeca kako je koji osmi završio, otišli su dalje na školovanje, na doktorate i tako da ja sam ostala. Mada bez vozačke, bez išta, 6 km od prozora, kupila sam 20 duluma zemlje, napravila 2 vikendice sa svojim cijelom obitelji, nisam sama normalno. Uvijek sam se borila i bila aktivna i to mi je bila jedna dobra terapija. Teško je nabrojati, sama slika će pokazati koliko svega ima, da ne bi nabrajala. 5 vrsta rakija, 5 vrsta brašna, razni čajevi, džemovi, likeri, isto 5 vrsta. Tako da ne bi se sad... Ne mere mi sve ni na ovom pasku. Pa ja mislim da bi trebalo poticati svija nas, pogotovo mlade. Ja već tolike godine radi i meni je to bilo uvijek uspjeh, drag i jedna dobra terapija je. Za kad se radi, nemaš o čemu razmišljati, samo gledaš kad ćeš uraditi i da si zadovoljan i drugi su kod tebe. Pogotovo tvoja obitelj ako je aktivna i... Pa ja sam predstavnica udruženja žena Vrbak Nojnice kod Mostara. A mi već, evo, znači, mi smo od prve godine na ovom sajmu, od početka, od njegovog postojanja. Mi kao članice udruženja radimo mnogo toga, znači naše članice mnogo toga rade i onda smo uvijek imali nešto za izlagati. Kako smo vidjeli da će sajam se održavati u Mostaru, vidjeli smo na društvenim mrežama i mi smo se same prijavili. I od tada oni nas redovno pozivaju i postali smo prijatelji, tako reći.
Pa prvenstveno okupljamo žene, znači radi socijalizacija, uz to znači svaka žena koja nešto proizvodi, tako ima priliku i da to svoje izloži kroz razne sajmove i evo nekad zakupimo neke prostore, kućice i tako. Jednostavno znači pokušavamo da osnažimo žene u svakom mogućem pogledu, kako ekonomski, tako i psihološki, kroz razne edukacije, zajedno radimo im neke projekte i tako. Pa mislim da mi odlično promičemo, odnosno jeli, onaj, promovišemo vrijednosti onaj lokalne zajednice jer nudimo ono od, što je tu proizvedeno od bilja, Hercegovine, od voća, povrća, pa i rukotvorne koje su kao tradicionalno, znači kako se tradicionalno radile, tako isto razne tkanice i znamo to raditi. Možemo tako da i prenosimo na buduće generacije. Međutim, mi to sve odlično radimo, ali je potrebna podrška da se to uključi u turističku ponudu, da to bude malo znači uz podrške bolje jednostavno da to postane vidljivije, da bi više imalo motiva da se to radi. Jer mi puno toga proizvedemo, ali onaj kad to nešto stoji i posebno rukotvorni ili nešto tako, onda motivacija naravno da pada. Ali evo mi smo toliko uporni da se uvijek trudimo na razne načine da izlažemo, da se promovišemo. To jeste nešto, ali puno bi moglo biti bolje. Znači puno bi moglo biti bolje kad bi se zauzeo neko koji ima veći utjecaj na to. Pa jednostavno mi imamo dosta članica starije životne dobi koje znaju puno toga raditi od rukotvorina pa do kuhinje tradicionalne. Tako da mi to i promovišemo često na sajmovima. Pa zainteresiranost je opet u tome dosta dobra, mislim mi se i trudimo da to baš da to očuvamo i da prenosimo ta znanja. Ovdje sam prvi puta, zazvonio mi je telefon, pozvan sam, odazvao sam se. Inače, redoviti sam izlagač na nizu manifestacija diljem BiH koji u predznaku imaju privredno, poljoprivredno ili neko drugo obilježje, obzirom da imam zanimljivu paletu proizvoda. Pa da vam kažem, osjećam se normalno pozitivno, želim da ljudima pokažem da šta je moje opredjeljenje i ovo što ja radim bi malta ne mogao, svatka nije preduvjet, niti afinitet, znači samo volja. Kao što vidite, u mene znači oslonac na autohtone sorte voća naše domaće. Uz njih, znači osim njihovog uzgoja i iskorištavanja, koristimo još znači šumske plodove, ljekovito bilje i sve ono što priroda nudi znači u našem okruženju. Pa gledajte jednu stvar, znamo da svaku rijeku čini više potočića i svako more normalno dopunjava više rječica. Znači, ne treba biti samo oslonac na jedan izvor primanja, a obzirom da mi živimo u takvom okruženju, da nam je država prebogata i florom i faunom, znači stvaraju se preduvjeti za dodatno. Da li je to bila proizvodnja hrane za svoje potrebe, da li je to bilo opredjeljenje neko drugo, zanatsko. Znači, ima uslova, bitno je ljudi samo da kažu hoću, ja to želim, ja to mogu. I ono što nije nikad radio, da se oproba. Kao što vidite u mojoj paleti proizvoda naćete niz različitih destilata, tinktura, prerađevina, rukotvorina. Pokušavam malo dati akcenat na suvenirsko pakovanje, na poklon pakovanje. Tako da znači osim originalnog pakovanja nudim i rifuzno i poklon pakovanje i ostalo kao što vidite. Rukotvorine, kao što vidite mnoge stvari koje su zanemarene, počeš od recimo domaće bune i njihove rukotvorine od bune, koje su zanemarene na neki način i niz nekih drugih stvari, pripravaka, kao što vidite tu su tinkture, postrijemoža, cvijeta jorgovana, rakije oplemenjene ljekovitim biljem i tako niz nekih drugih stvari. Pa u dobroj mjeri, gledajte, ja pokušavam moju paletu proizvoda uskladiti. Ako je sajamska manifestacija određenog karaktera, da li je vjerskog, da li je turističkog obilježja, prilagođavam znači i motive podneblja, i tako dalje, događaj, znači prilagođava. Nije ono nešto, kako bi rekao, uštovljeno da je jednoobrazno, nego pokušavam biti malo različit i sa naljepnicama i sa idejama. Primjećujete da na licu mjesta radim neke stvari ovako, tekstualno dopunjavam, na kaše za me djeci pišem imena, sročim nešto ovako, na primjer na ovim daskicama za meso, to je možda stvar afiniteta. Jedna od njih kaže, moja draga dobro kuha, namazala komad kruha. Ili recimo,
punica mi narezala mezu da produži našu bračnu vezu. To je jedna mala stvar, malo izmam i osmijeh na lice. Ako su rakije klasične rakije, onda može ona biti maksuzija, zašto da ne? Gdje kaže da voli Maru, Radu, Raziju, a najviše maksuziju, opet jedan mali osmijeh i tako. Sve u svemu znači ljudi kako su kreativni, lakše opstaju, lakše pronalaze sebe i tako jednostavno to vremenom postane rutina. Pa gledajte, ni jedan posao, ni jedna djelatnost ne ide bez problema. Prije svega spomenut ću taj rat koji smo svi prošli ne našom voljom. Hranili smo se koje čime, kako je kod čega dolazio. Međutim, posle toga je došao jedan period gdje smo mogli sami sebi nešto proizvoditi, onda sam ja odlučio da nešto sebi proizvodim za svoju dušu, za svoju obitelj. Javili se viškovi, zavolio sam to, uživaš kad nešto uspiješ napraviti, proizvesti, pokloniš, daš, onda vremenom se, se javljaju viškovi koje smo posle nastavili sa prodajom. Onda sam relativno rano se uključio u organsku proizvodnju, tako da mi je zemljište certificirano. Da budem sad posebno jasan, imam jedan zaokružen proces zato što imam i animalnu proizvodnju. Tako da sam to sad zaokružio, znači imam stajnjak za voćnjake, za oranice, imam žito s kojim ranim svoje životinje, voćke koje prerađujem, opet njihov nus proizvod, opet prolazi kroz životinje i tako dalje, znači jedan ciklus je zatvoren. Što kabasta živina prospe, to ovi maleni oberu i tako da je to sve iskorišteno, sve nekako poredano onako kako ima smisla. Na samom kraju, kako su nam izlagači kazali, ovaj sajam je još jedan pokazatelj prirodnih i kulturnih vrijednosti koje se kriju u Bosni i Hercegovini.